Dragi prijatelji, sve vas pozdravljam od srca u ovo kišno jutro. Vidio sam kako otresate one kišobrane. Jesu mokri. Ajmo sada otresti i one grijehe koje smo nakupili ovaj tjedan dana. Da i oni spanu. Da srca čista i raspoložena i otvorena pristupimo oltaru Gospodnjemu da proslavimo ovo sveta otajstva. Lijepo je kada ste i u ovo vrijeme koje nije prikladno za hodanje, opet se odlučili i došli u svoju crkvu, kod svog oltara, među svoje ljude, došli da kažete: Isuse, evo mi, ovi stariji, malo nam škripi, sve pomalo, od glave do pete. Došli smo to što imamo pred tebe staviti. Pred tebe ime cijele župne zajednice. Da svima ovaj misli susret bude koristan. Ponajprije nama, Gospodine. Zato te molimo najprije, oprosti nam grijeh. Oprosti nam propuste. Oprosti sve ono što smeta, da budemo što bliže tebe. Da ne operemo samo odijelo i skinemo rosu kiše, nego da operemo srce. Evo, Gospodine, mi smo otvoreni, raspoloženi, neka duh tvoj djeluje i neka nas raspoloži za ovo veliko slavlje mista žrtve gdje smo od jutra došli. Ovo da danas glas mu čujete, ne budite srca tvrda. Psalmist želi pokazati nama, a ako želimo Božju riječ slušati, ne može biti srce skrutnuto, tvrdo, stisnuto. Ono mora biti otvoreno. Zna psalmist kakva je podloga za slušanje Božje riječi. Pa u ostalom za svake druge riječi. Ako se vi stisnuti, tužni, ne vrijedi, moraš prvo pomilovati. Pitat šta je se dogodilo dok to malo otkraviš, dok to malo odlediš, da bi netko mogao reći: evo sad mi je to sjelo. Sad sam razumijem. Sad vidim da to djeluje na mene. Izgleda da ću biti drugačiji sutra jer sam to popio, pojeo, progutao. Isus u sinagogi, bolesnici, svi vrsta, opsjednut čovjek, svezan, riče, pjeni se, niko ništa ne može da mu pomogne, nema onoga koji može, i sad dolazi onaj koji može, Bog. E to je to, Bog može. Bog hoće da čovjeka oslobodi, zato i došao na ovaj svijet. Znate, oholost i neposlušnost su dva najveća grijeha. Oni su rodilište svih grijeha, mrjestilište. Kad si ohol i neposlušan, sve u tebi buja što ne valja. Sve raste, raste koš, sipražje, košaš. I mi često puta ne vjerujemo da to Bog radi. I Adam nije vjerovao da će umrijeti ako sagriješi, pazite vi. Nije vjerovao, mislio je Bog laže. Tek kad je bio gol, uvjerio se da Bog ne laže. Ako budeš to uzimao, ako se ne budeš ovoga držao, raspašće se, nestaćeš, uginuće u tebi ta klica vjere. Adam se uvjerio. I mi ćemo se jednog dana uvjeriti neki prekasno da je Bog živ i da on spašava. Sav svijet u vlasti je zloga, kaže Ivan apostol. Zloga, stegnut, stisnut, ne diše. On žuri, đavo, kaže, njemu se žuri. Najveća opasnost, đavo žuri. I kaže, a nama više, ima vremena, šta se ispovjedaš, ko žuriš? To sve napravi, kuću, zaposli djecu, sve onda ćeš ti polako kad ostariš,
kad nisi više ni za šta, ajde malo u crkvu. Bože sačuvaj. Mi se pitamo, barem kao kršćani gdje mi živimo, jesmo li mi pod vlašću Božjom ili nismo? Ako jesmo, zašto mi kršćani ne živimo drugačije od nekršćana? Evo, jučer, prekučer, čovjek ubi 4 čovjeka i sebe. Pa to samo Sotona radi. Ne, ne. Sotona hoće krv. Hoće prokletstvo. I zato Isus dolazi, gleda tog Sotonu, gleda onaj rep, gleda one oči krvave. Izlazi iz njega, a pa je Satana. Bože moje, ko je Isus učinio ovdje čin? Kako trebamo ovo često spominjati? Apostol Petar piše u svojoj poslanici, protivnik đavao kao ričući lav obilazi da vas proždare, liče, obilazi ono, lav gladan, krvi gladan, gladan raspada obitelji, gladan nečiste mladeži, gladan psovke, fujte narode. To je đavao koji riče, obilazi. Vidimo li mi neke znakove? Tetovaža, piercing, kaže mi pater Ilija jučer, njegov stric, Pero, biskup. Kad je neko došao na krizmu s tim zakovicama u nosu, ko da ide, ko da će pas travu pa da ne kaže nazad, povadi to pa ćete onda krizmati. Tetovaža, gledajte one ruke, nogometaša, strašno stravilo. Vidio sam jedan mi gospodja veli, pogledajte ove slike, neka žena sliku Sotone naslikala na sebi. A prsima, tu! To je moj zaštitnik, Bože moj! Isuse, ponovno istjeruj to! Aktivirajmo, drage braće svećenici, sakramente, sve sakramente! Navalio je đavo, navalio na sve strane, želi uništiti to god može. Ulazeći u predvori naše crkve, vidio sam kolica jedna, dječija, dvoja. Vajda je dijete prohodalo. Kažemo, prohodalo, ne treba više kolica. Jesmo li mi prohodali kao vjernici? Jel još guramo kolica sa mlijekom? Treba biti snažan u ovom svijetu, treba biti otporan, moliti Krista gospodina. Bože, zaštiti ovaj narod. Jedan je gospodin kaže da je svoju vjeru zatvorio u podrumu. Pazite, da slučajno ne bi djeca vidjela njegovu vjeru. A onda je živio kako hoće bez vjere. A onda kaže, to sam naučio od svog oca. Međutim, njegov otac kad išao u podrum da otvori, srušio se i umro prije nego je našao vjeru. Eto. To ti je čovjek vremena. Ovoga vremena. Zatvorio Boga u podrum. Da ne djeluje. Kao da vi lijekove iz apoteke donesete i bacite u podrum i umrete, a lijekova pun podrum. Zatvorio Boga. Izolirao Boga. Stavio ga nepristupačnim. Stavio ga u neku karantenu kao da ima u epidemiju Božom. Epidemiju Bog ima. Zatvorili mi njega. O Bože, vrati se. Vrati nam se što prije. Zamolimo ga da dođe k nama. Znate, u Francuskoj kaže, ima jedan zakon koji zabranjuje predsjedniku države i premijeru da vjeruju u Boga. Pazite, zakon. Ne smiješ vjerovati u Boga. Bože moj. Pa kako će oni zakone donositi na te ljude? Kakvi su to zakoni? Kad premijer ne vjeruje, ne smije vjerovati. Evo, to je to sotonsko djelo koje radi preko političara čak. Zašto mi često puta ispovjedamo, vjerujemo u Boga Oca sve moguće? Vjerujem. Zašto? Zato da ponovim da vjerujem u njega koji su to razrušio. I kad Isus propovjeda u sinagogi, tko se prvi osjeća ugroženi? Đavao.
On se buni, šta ti imaš s nama, Isuse Nazarećanine, došao si da nas uništiš. Pa kaže, Isus ga istjera. On otrese, čovjek ostane kao mrtav, onako položen na zemlji, još nema snage, jer je on obuzeo tog čovjeka, oduzeo mu pamet, oduzeo mu duhovne vrijednosti. I pomalo se on diže jadan, gleda u tog Isusa. O Isuse, hvala ti što si me oslobodio ove spone, ovog zloga, ovog napasnika, ovog odvratnika, ovog protivnika Božjega. Ali, draga braće i sestre, nismo mi opsjednuti samo Sotonom, nego sobom, ljepotom, vlašću. Pazi, ja mogu sada vama reći, svi ulezite. Svi morate biti cijepljeni kad ja kažem. Ma nemoj. Opsjednuti bogatstvom, evo ova petorica. Bog bogatstva. Otišli svi. Znanje, položaje. Trošivo mnijeme, nova čast, izdajemo druge, rušimo druge, sve je to sotonsko djelo. I sad gledajte jedne slike koju sam ja izmislio. Prometna nezgoda. München, Stuttgart. 100.000 automobila, skrko se neko. Umfal, što bi rekli Njemci. I sad niko da dođe, ne može doći. Neko je suprotnog smjera išao. Ljudi stoje, stoje godinama, stoljećima stoje, niko da riješi taj problem. A kada jedan put ono, ozgor, ide anđeo Gospodnji, kaže, Gospi, rodit ćeš Isusa. A on dolazi da pokupi te krhotine od automobila, od ljudi, ljudi koji su griješili stotinama, tisućama godina, dolazi spasiti svijet, dolazi na kranu, dolaze sakramenti, krsti ljude, oprašta grijehe. Kad na jedan put kolona se čisti, ljudi prolaze, ponovno prolaze, prolaz prema Bogu je otvoren. Križ nosi Isus, čisti sve. Nosi krv svoju, polijeva, čisti one krhotine, čisti onu naftu našega zla. I ponovno uspostavlja kontakt između neba i zemlje. Ponovno. Jutro sam dobio jednu poruku, možete je provjeriti ako hoćete. Kaže jedna žena iz Amerike. Bože moj, kako sam se potresao. Veličasno. Sjetite se svi siromašni duša hrvatski koje su vani. Pazite, siromašni duša. Pa ko je u Americi siromašan? Ali duhom siromašan. Vi se sjetate, Bože, i svi vi, kad smo ono 65. godine otvorili kapije hrvatske, krenuli trbuhom za kruhom. O, Isuse moj. Ma kako, pa znači nam je trbu Bog. Napuni trbušinu i imaš para i deri, živ, živ, dođeš kravatom iz Njemačke sa onim Fordom, pred kapiju parkiraš, mare, otvori, došlo tvoje Ivo. Pa te vidi. To je trbuhom za kruhom. Ne duhom za Bogom. To je nevolja. Mi smo tu, to bi rekli ljudi stari, skradali. Izgubili smo orijentaciju, najeli se, napili se, obukli se, ali Boga smo izgubili. Nažalost jesmo. Bravo ovaj ženi. Ona vidi velečasni, molite se za nas, siromašne duše. A dobra žena, pobožna, ona vidi kako se ljudi gube. Jedinka je, gube se, draga braćo svećenici. Ajmo mi sada okrenuti ploču. I molit za ljude koji su otišli izvan Hrvatske, Kanada, Australija, Amerika, Južna i Sjeverna, Novi Zeland i Europa posebno. Bože, daj da se Bogom obogate. Siromašni su to ljudi.
A imaju oni para, ja sam uvijek bio tužan, nešto oni idu. Ali znam, evo jedna cura koju ja poznajem, tu iz jednog sela, ona je u Danskoj. Pa sam dugo znao djetetu poslati poruku, pa sam pred Božić poslao, ajde Marija, ako nađeš negdje crkvu u Kopenhagenu, našlo dijete crkvu za Božić, Bože moj, na hrvatskom jeziku išla na misu. Eto ti. Vjenčala se, održali se i muž je tamo. Ona rani kokoši, muž rani svinje i žive. Ali rekao, nemojte Boga izgubiti, jer ovaj Sotona, kojega danas Isus istjeruje, želi da ne živimo po zapovjedima. Želi da nas unakazi. I zato je ovo dobro da znamo, kad se čovjek sjeti, kad je kršten, kako to treba čuvati, kako to treba paziti na to. I zato je to važno da je ova naša duša vrijedna. Jednom filmu zove se malo, ovo malo duše, jedan Turčin tumači što je to. Kaže, čovjek ti je se nada teški hajvan. I ono malo duše što ima šetan mu je dao da mu bude težno. Da nosa, a ne zna šta će s njom. Zato on kaže, upravo to malo duše čovjek se zapostavlja i najmanje se o njoj brine. A Isuse mu, ne može disat be duše, ne može gledat, ne može hodat, ona je, kad nema nje, nema života, čovjek je lešina, čovjek je u škrinji, čovjek nema više hoda, ne razmišlja, braće i sestre, znate li vi kad nemaš duše, gotovo je. Nema čovjeka. Zato Isus došao i naglašavao, uglavnom po tim sinagogama dolaze s opsjednuti bolest. Da kaže, pa to je naš put. Ili primjerice, opet, što utječe na razvaljivanje duše, mladi ljudi. Eurosong i Sotona. Pobjedu na Eurosongu odnio je mladić Švedske u ime naprednog svijeta pjesmom Heroes. Glavni stihovi otkrivaju zastrašujuću istinu refremom: mi smo heroji vremena, mi plešemo s demonima u mislima. Bože, plešemo s đavima. Plešemo s onim kojega Isus istjerao iz čovjeka, kojega oslobodi, i tada je čovjek postao normalan. Priključio se u društvo, on je bio nemoguć, on je hodao po špiljama, po svincima, po šumama, udarao se dok ovaj nije otišao. Evo, to je želja svijeta. Zapamtite, svijet želi da đavo dobije stanarsko pravo, a da Boga istjeramo. To je to potvrda. Kaže, ova je pjesma naručena. Naručena da je mladi ponavljaju. Možda ste gledali film o Noji. Film. Na samom kraju filma pita Noa Boga: a ako čovjek opet skrene s pravog puta i odmetne se od tebe, hoćeš li ga uništiti? Neću. Čovjek će se sam uništiti. Eto, eto. Bog više neće, stavio dug. Ali kaže, čovjek kako je krenuo, kako je zastranio, što sve radi, trbuhom za kruhom, trbuh mu je Bog. Sve ono što imovina ima, samo stječe, samo namiče, on ne zna kad je počeo, kad je završio, kad je ostario, ne misli na ispovjed, ne misli na sakramente. Prije možda 3 godine došla je ovdje u ispovjedonicu jedna žena iz Dubrovnika. Došla njezina snaja i došao sin. Snaja došla prije kod mene gore. Kaže, velečasne, evo, ako biste htjeli ispovjediti moju svekrvu, ona se nije ispovjedala 40 godina. Kaže, boji se. Ma šta se boji, čovječe? Samo joj žena bila sretna, kaže, mogu li sutra doći opet? Možeš. Sad ta žena leži u bolnici, imala je u koronu, sad ima neki loš tlak i jučer me nazvala ta ista snaja, došli su u Vinkovce i doće danas u 10 sati da se susretne. Zamislite se vi, dobre snaje.
došla je ovdje u nekom selu, ne znam je, došla da nađe svećenika da se ta njezina svekrva, pa krasna ova snaja, pobožna žena. Bože, prošla teško. Eto ti. Vidite kako neki, a i ja vama to savjetujem i preporučujem. Učinite nešto, svako po jednu osobu dovedite do ispovjedaonice. Odvodimo je od đavla, odvodimo je od tih sila mračnih, od tog jada. Isus je htio odvesti, otkinuti, iščupati iz tiralja. Sotone, jer on je neprijatelj čovjeka. Zato je on došao radi nas i radi našeg spasenja. Dragi Isuse, hvala ti što si došao. Šta bi ja kao svećenik, šta bi ja mrdo rukom ako ti nisi rekao u ime moje odvriješi, u ime moje oslobodi čovjeka i pozivam svoje braće svećenike da više radimo na tome da ljudi imaju duha, a kruha će biti. Da se svi angažiramo, jer ovaj svijet očito žuri se, Satona, žuri se. Isuse, dođi u naše sinagoge, dođi u naše crkve i kapele i naše trgove i naša skorza i naše disko klubove i noćne klubove i kafiće, dođi i recite ljudi, stanite malo. Ne dajte dušu đavu. Ja sam došao da je spasim. Spasi dušu moju, Gospodine. Spasi duše naše, Gospodine. Amen. Hvala.